Naši reporteri su na lokacijama diljem Zagreba. Sve prate Kristina Čirjak, Ivana Evanda Rožić i Boris Mišević. Idemo prvo do Ivane. Ivana, ti si u širem centru glavnog grada. Bio je potpuno neprepoznatljiv. Kako je sada stanje? Je li išto očišćeno? Stanje je sada puno bolje nego što je bilo. Vidjeli ste u prilogu, izgledalo je to kao da je potpuna apokalipsa. Evo dakle, mi se nalazimo u onom dijelu grada. Ovo je onaj prizor koji je šokirao Zagrepčane, ali ne samo i Zagrepčane, nego sve kad su vidjeli tu dizalicu koja se srušila na cestu. Policija i s jedne i s druge strane ove ceste blokirala promet kako naravno ljudi ne bi naletili na ovako nešto. Prava je sreća, u stvari, kad sam razgovarala sad sa brojnim ljudima ovdje, kažu da nitko nije ovdje poginuo, jer ovaj prizor je stvarno zastrašujući. Vidite i sami ovu kabinu, dakle tu se nalazio djelatnik, i ljudi s kojima sam razgovarala kažu u stvari da je ovu dizalicu spasila ta ruka, da je ona na neki način ublažila pad i na taj način spasila život čovjeka. Koliko je bio snažan taj udarac najbolje vidite i po asfaltu, dakle to se doslovno zabilo u asfalt. Cijela ova ulica, tu se vidi brojno granje koje je popadalo, tu je bilo inače velika količina vode kao da je poplava. Brojni ljudi koji su vozili ovdje automobilom kažu da je bio primjer, da je taj prizor bio zastrašujuć. U tom trenutku, zanimljivo, na ulici baš na ovoj strani ceste vozio je i bivši glavni ravnatelj policije Vlado Dominić. Strela sam ga malo prije, njegov automobil je oštećen, je jedan dio njegovog automobila. Kaže da ne bi želio ništa o tome govoriti, no prepričao mi je kako je on u stvari pozvao policiju nakon što je dizalica pala na dio njegovog automobila. Sad čeka očevid, a svi ovi automobili koji su sada ovdje parkirani, dobar dio njih na sreću je prošao bez posljedica. Ovdje, kao što sam rekla, je cesta blokirana, policija je s jedne i s druge strane i tamo je promet potpuno u kaosu, a prizor ovdje sve vam govori. Da, uistinu nevjerojatni prizor. I s druge strane, prava je sreća što nema više stradalih, odnosno što ih nije bilo u samom centru grada. Hvala Ivan i Ivandi Rožić.